Dobar dan naši mali i veliki Mo pratitelji. Prošli mjesec razgovarali smo o najraskošnijem i najmonumentalnijem stilu u čitavoj povijesti umjetnosti. To je barok. Nakon baroka slijedi rokoko. Rokoko je također vrlo raskošan, ali manje monumentalan. Pa krenimo. U 18. stoljeću slijedi stil koji je po mnogo čemu sličan baroku. Zove se rokoko. No, pogledamo li izloženi stolac, odmah nam upada u oči da on ne bi mogao čak ni glumiti prijestolje. To je otmjeni stolac, ali nipošto nije monumentalan. Rokoko je elegantni, ali ljupki, lepršavi stil pokrenutih oblika, koji odiše duhom bezbrižnosti. To je naravno dvorski stil, ali plemići su tada živjeli u manjim dvorcima, opremljenim elegantnim namještajem manjih dimenzija. Voljeli su biti bliže prirodi, kao i mi danas. I bili su sasvim zaigrani. Izložena keramička peć, koja možda nekima izgleda kao torta, visoka 3 metra, ima sve značajke ovoga stila. Pastelne boje, to su one svijetle u kojima ima puno bijele. Pastoralne scene, to su one s pastirima u prirodi. Galantne scene, to su one pomalo ljubavne. A vrata? Gdje ova peć ima vrata? Gdje su se tu stavljala drva? Ma zamislite ovo. Imate bijelo napudrano lice, ukrašeno umjetnim madežom, bijelu periku, odjeveni ste u svjetlo ružičastu i svjetlo plavu haljinu ili odijelo, s čipkastim volanima i razgovarate ili muzicirate sa svojim društvom u ljupkom ugođaju salona. Odjednom ulazi sluga i drvima potpaljuje peć. Iz vratašca izlazi pepeo i dim. Nezgodno, zar ne? Ma nezamislivo. Zato su se ovakve peći ložile iz susjedne prostorije. Peć je sagrađena uza zid. Kroz zid je napravljen otvor, a s druge strane zida, u drugoj prostoriji, su vratašca za drva. Lukavo, zar ne? A što je ovo? Sat. U srebrnom dijelu nalazi se satni mehanizam. Umjesto kazaljki pokreće se prsten s brojkama. Kroz vjenčić pročitamo koliko je sati. Pozlačeni, skulpturalni dijelovi prikazuju kovitlac dima i dječicu s krilima koja drže svežnjeve slame i baklje. Dvije velike krilate figure podižu srebrni dio u vis. A sad smo vam sve rekli. Svejedno, možete li pogoditi u obliku čega je srebrni dio? Trebate pomoć. Srebrni je dio pod A. Kaciga bez otvora za oči. B. Balon koji se na topli zrak diže u vis. C. Zemaljska kugla s rupom na južnom polu. Godine 1783. u Francuskoj dva brata koja su se prezivala Montgolfier konstruirala su balon koji se uz pomoć toplog zraka podiže u vis. Ispod balona visi košara, a u košari su ljudi. Bilo je to prvi put u povijesti da je čovjek uspješno poletio. Veliki događaj, dostojan da mu se posveti ovako luksuzan sat. Važan modni detalj rokokoa bile su lepeze. Nije se njima samo rashlađivalo, služile su one i za druge stvari. Iza lepeze možete sakriti lice kad vam je neugodno. Možete sakriti koji pokvareni zubić kad se smijete na sav glas, mada se u stvari u rokokou više hihotalo. Možete i potjerati kakvu nesnosnu mušicu. Lepeze imaju još jednu osobito važnu ulogu. U 18. stoljeću one su služile za tajno sporazumijevanje na svečanostima i balovima. Govor lepeza učio se na posebnim tečajevima, a primjenjivao se u zavođenju i intrigama. Tajni jezik mijenjao se kroz vrijeme i razlikuje se od zemlje do zemlje, no neki pokreti smatraju se univerzalnim znakovima u diskretnoj muško-ženskoj komunikaciji. Primjerice, brzo zatvaranje lepeze znači nedostatak interesa ili ravnodušnost. Pomicanje kose s čela sa zatvorenom lepezom znači zaboravi me. Lagano povlačenje prsta po rubu lepeze znači moramo razgovarati.
a lepeza naslonjena na grudi znači volim te. Toliko o Rokokou u zbirkama Muo. Nadamo se da vam je bilo zanimljivo. Sljedeći put pričat ćemo o razdoblju u kojem su otkriveni Herkulanej i Pompeji, gradovi koje je u 1. stoljeću prekrila lava i pepeo.